Delegati nisu prihvatili ni izmjene krivičnog zakona, niti izmjene izbornog zakona. Međutim, najviše pažnje delegata na ovoj sjednici izazvao je prijedlog izmjena i dopuna krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koje je predložio Zlatko Miletić. Suština ovih izmjena odnosi se na to da se prestane negirati genocid, zločin, ratni zločin koji su presudili međunarodni, ali i domaći sudovi. Također suština se odnosi i na to da svi oni koji negiraju ili javno opravdavaju genocid ili ratni zločin budu kažnjeni kaznom od 6 mjeseci do 5 godina. Također kazna se odnosi i na one koji javno dodjeljuju, odnosno dodjeljuju nagrade ratnim zločincima. Zlatko Miletić, koji je predložio ove izmjene i dopune krivičnog zakona, kazao je da ukoliko delegati ne prihvate ove izmjene, da će se on obratiti visokom predstavniku. Delegat Denis Bećirović je kazao da je Dom naroda sada pred ispitom i domaće i međunarodne javnosti, te da su ove izmjene i dopune važne za budućnost naše zemlje. Dušanka Majkić je kazala da klub Srba neće dati podršku ovim izmjenama i dopunama krivičnog zakona, jer se radi o selektivnom kažnjavanju Srba, posebno u trenutku kada im se, kako je kazala, masovno sudi. Također ona je kazala da historija nije rekla još uvijek istinu o ratnim dešavanjima u našoj zemlji. Na to je Bakir Izetbegović, dopredsjedavajući ovog doma, kazao da historija nije rekla, ali jesu rekli međunarodni, odnosno presude međunarodnih i domaćih sudova. Poslušajmo dio izjava. U jednom poglavlju se govori o djelima koji imaju veze sa mržnjom, da nigdje u pojmovniku nije objašnjen pojam šta je to mržnja. I upravo jedan od tih članova, ja sam pokušao sa pravnicima koji su radili na ovom da objasnim taj pojam. A suština predloga u stvari ovog ključnog člana je da zaista je došlo krajnje vrijeme nakon 25 godina da prestanemo negirati genocid, ratne zločine, zločine protiv civilnog stanovništva. Ovdje govorim o svim narodima, o svim građanima, jer isto plaće majka i u Srebrenici, i u Bratuncu, i u Bugojnu. Danas Dom naroda parlamentarne skupštine i svi delegati u Domu naroda na jednom velikom ispitu. Ispitu i pred domaćom i pred međunarodnom javnošću. Želim vrlo jasno reći i javno ovdje reći da apsolutno podržavam ovakav prijedlog izmjena. Mislim da je ovo zakon ne za prošlost, ne i za sadašnjost, već jedan zakon za budućnost, za sigurnost svih građana i naroda u našoj državi. Savjet Evrope kaže, negiranje genocida, ratnog zločina i zločina protiv čovječnosti je krivično djelo samo u slučaju da je način negiranja izvršen tako da podstiče i poziva na nasilje prema određenoj grupi. Iako su delegati u Domu naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine glasali za hitnu proceduru izmjena i dopuna krivičnog zakona, na kraju su ga oborili, nisu glasali za njega. Također na dnevnom redu ove sjednice našao se i prijedlog izmjena i dopuna izbornog zakona, čiji je predlagač Denis Bećirović. Suština ovih izmjena odnosi se na to da se presuđenim ratnim zločincima onemogući vršenje javnog funkcija u našoj zemlji. Nije bilo rasprava o ovom izbornom zakonu i on također nije podržan nakon što su delegati glasali za ono što je juče zapravo kazala za mišljenje Ustavno-pravne komisije, a ona nije podržala ove izmjene i dopune krivičnog zakona. Inače, kada je riječ o izbornom zakonu, on je bio vruća tema i u prošlom sazivu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, kada smo u jednom trenutku imali čak 3 prijedloga zakona, tako da očekujemo da će i u ovoj godini, posebno kada se održavaju lokalni izbori u našoj zemlji, ovo pitanje zasigurno biti jedna od vrućih tema. Toliko za ovo javljanje.